teme u javnosti i sistemu. Evo, za stolom je bio admiral Hranj, sad je bio ovdje zla, ne znam, je li još uvijek tu. Tu. Kako surađujete s njim, budući da ste tražili da podnese ostavku, jesu li stvari rješene ili su odnosi da ne napredu? Dakle, tema razgovora sa glavnim stožerom i sa načelnikom glavnog stožera, isto tako i sa zamjenikom i sa direktorom za zapovjednikom kopnenog stožera, gdje se jasno iskazuje kroz projekat Vredno, gdje smo intenzivno imali sastanke na komunikaciji, prvenstveno iz razloga što nismo imali iz početka niti jedinstvene stavove po raznim rizicima koje sam rekao da proizlaze iz projekta Bradley. Upravo zahvaljujući dobroj suradnji komunikaciji došli smo do jedinstvenih rješenja, jedinstvenih pogleda na te rizike i na taj način se dalje mogli razgovoriti razgovori sa američkom stranom. Dakle, ne tražite više ostavku od Hranja, to je rješenje? Ne tražimo da se poštuje zakon i to tražimo od samoga sebe, ono isto tako od svih ostalih. Pa je li poštovan zakon? To ćemo vidjeti iz onoga revizijskog unosa i mišljenja inspektora. Ali nije li inspekcijski nalaz pokazao da nema... Inspekcijski nalaz je pokazao ono što je prezentirano na javnosti, isprezentirano što neko želi isprezentirati. A zašto onda ne pokažete cijeli nalaz? Zato što je dokument klasificiran, klasificiran je temeljem pravilnika o tajnosti podataka unutar ministarstva obrane, ne mojom željom. A dobro, ministre, ne klasificirate dokument kako je radio način glavnog stožera. Pa nije to nuklearna bomba, mislim, to su stvari, dakle, u javni prostor ste vi unijeli tu priču, pa dajte završite, objavite pa ćemo svi ko javnost, nećemo više nagađati ili vjerovati predsjedniku ili vama, ili nekog papira. Pravilnik je donešen o tajnosti podataka 2019. godine. Dakle, temeljem njega se klasificira dokument i morate pogledati članak 9, stavak 43, gdje jasno piše da se inspekcijski nalaz glavnog inspektora ima oznaku tajnosti ograničeno. Tako da nije proizašao iz moje volje. Za razliku od onih putovanja silnih koji su napravljene i s kojima je napravljen trošak za Hrvatsku vojsku koji je klasificiran baš voljom predsjednika. Mogu vas pitati, predsjednik odbora rekao da je konsenzusom doneseno ovo mišljenje o Bradleyima, pa hoćete li u tom duhu onda saborskom odboru dati i ugovore o Rafalu? Naravno, dobro, to sam i rekao. Znači, saborski odbor je 3 sjednice. Imao jasno iskazano sve ono što je bilo unutar ponuda, sve ono što se odnosilo na cijene, sve ono što se odnosilo na količine, na rokove, niti jednog trenutka nije bilo niti jedne sekunde nekakve tajnosti ili iskrenog podatka. Samim tim, temeljni zakon o tajnosti dokumenata, članak 20, dobit ću uvid koji ćemo organizirati unutar ministarstva obrane, a danas je bila prilika da to učinimo upravo i sa ugovorima s letter of acceptance, da dobiju uvid i u jedan i u drugi dokument temeljem koji će se završiti ovaj posao. Nemam trenutka, niti jednog trenutka potrebu skrivati nešto što se događa niti po pitanju borbe voza pješaštva, niti po pitanju borbe, niti po pitanju višenamenskih borbenih aviona. Sama tema koja je komunicirana u javnosti je tema koja nema veze sa ugovorom, nego ima sa onim svim obavezama koje proizlaze iz nabavke aviona, a one su potrebne nam. Dakle, govorimo o infrastrukturi, govorimo o plaćenom PDV-u na rabljene avione, odnosno na onaj dio usluga, ali isto tako na troškove koje će naši i vojni tehničari, inženjeri, piloti imati kod odlaska na samu. Dakle, to su troškovi koji su potrebni Republici Hrvatskoj, ne Francuskoj, oni nisu nikad bili dio. Evo, može samo